utakmica s Mačkama, sezona je koja će ući u povijest kluba kao rekordna do sada. Naime, Osječanke su prvi put uspjele ostvariti maksimalan učinak, osvojivši svih 80 bodova i tako potvrdile kako su uvjerljivo najbolja ekipa u Hrvatskoj. Sve to na Mačkama mu došao ispratiti do sada najveći broj gledatelja, njih oko 500-tinjak. U posljednjem kolu stvaran je Dinamo Maksimir s 8-1. Nakon prvog dijela igre bilo je 3-1, a u potpunoj nadmoći domaćih plavih igralo se u nastavku utakmice kada su iza branice trenera Zvonimira Kolaka postigle još 5 pogodaka. Najljepši je bio onaj mlade Ive Culek koja je s 30 metara pogodila gornji kut vratarke Trako. Gol je to kakvog se ne bi postidio ni najbolji europski nogometaš. Inače, najbolja igračica susreta bila je mlada 16-godišnja Martina Šalek, koja je postigla 2 pogotka, a uz nju i već spomenutu Culek u strijelce su se upisale i Baban, Lojna, Cepernić i Joščak. Po završetku susreta uslijedilo je veliko slavlje za osvojen 15. naslov prvakinja Hrvatske, 5. za redom. Medalje i pehare igračicama i struci podijelili su i posebni gosti Mačkamame, gradonačelnik Krešimir Bubalo i župan Vladimir Šišljagić. Nije bilo uopće upitno, mi trenutak nismo sumnjali, znali smo da smo najbolji, samo smo to trebali kod kuće i ponoviti pred ovom našom publikom i stvarno na najbolji mogući način smo i pokazali da smo najbolji. Osječanke u Hrvatskoj nemaju konkurenciju, no želja im je napraviti iskorak na europskom planu u kvalifikacijama za Ligu prvakinja. Hrvatske prvakinje možda ponovno budu organizator jedne od skupina kvalifikacija, a želja je svakako napraviti korak više. Mislim da polako nastojimo mijenjati mentalitet. Želimo da naše igračice budu od ovih, da prelaze u čvršći, odgovorniji nogomet, jer to od nas traži Europa i sve ostalo. I baš smo sad u zadnjim tim trenizima i bili pri kraju da napravimo kvalitet, jedan viši kvalitet, da se pokušamo jedan iskoračit prema naprijed. Koliko će to biti moguće, ja mislim da bi ih trebali, a sve zavisi malo sreće. Koja će nas poslužiti, koja je grupa i sve ostalo. Ja? Daleko da se možemo uspoređivati sa prvakinjama koje dolaze iz države koje puno više ulažu u ženski nogomet, ali kažemo, tu se opet moramo pozvati i nadati da će taj naš talent biti presudan i zaista to nam je i klubski cilj, dakle napraviti jedan korak, iskorak u međunarodnom natjecanju, proći te kvalifikacije za koje smo se između ostalog i ponovno prijavili kao domaćini i nadamo se dakle da bi mogli proći. Matković ističe kako je problem do sada bilo neiskustvo djevojaka. Sada je ekipa ipak neko vrijeme na okupu, pa bi potencijal i kvalitet mogao doći do izražaja i u puno jačoj europskoj konkurenciji. No prije kvalifikacija za Ligu prvakinja ostaje još završnica Hrvatskog kupa, gdje se Osječankama smiješi još jedna titula, 5. uzastopna dvostruka kruna.